sportskih prijatelja, ali malo ljudi iz Zagrebačkog športskog saveza. Direktno onih čelnih ljudi. Pa to morate sami prosuditi. Kakav je odas bio. Ono što sam želio reći da sam profesionalac i da mogu samo svojim primjerom pokazati, a to je upravo i upravni odbor, mislim se što sam negdje početkom siječnja, kad sam prezentirao rad CIRS-a, dao izuzetnu pohvalu na način pripreme projekata, rada, kad sam dao svoje programsko izvješće i kad sam dao naravno i financijsko izvješće, točno sa prilivima i odlivima, pokazalo se kako na koji način bi se trebalo raditi. I upravo je to spomenuto i kazano da upravo ovakav primjer CIRS-a kao jedne ustanove je jedan primjer kako se treba raditi u sportu, jer sport je jedna djelatnost i u kojoj je jako bitna odgovornost. Da, što mi stvari, rekli, ovo što se Zagrebački športski savez zatiče, da ne odemo sa teme. Zagrebački športski savez i CIRS su majka i kćer, na neki način, to je nedjeljiva cjelina. Nije mi jasno, mislim, moram postaviti pitanje kao novinar. Da. Zanima me, ja imam proslavu 300. emisije i ako nemam svoje prijatelje tu, a slavim sam zbog sebe, na primjer, onda se postavi pitanje ili sa mnom nešto nije u redu ili... S druge strane nije nešto vrijedno. Ali dobro, vidim da si mi rekao da je... Vrlo, vrlo jednostavno. Znači, radi se o ustanovi. Znači, CIRS je ustanova koju je osnovao prije 2 godine Zagrebački sportski savez i praktički čelni ljudi Zagrebačkog sportskog saveza su bili službeno pozvani. Dobro. Nisu se odazvali. To morate sami protumačiti zašto se nisu odazvali. Dobro.